Razgovaramo s Evgenijem Aleksejevićem Fedorovim, a Evgenij Aleksejević pukovnik ruske vojske, Evgenij Aleksejević, kandidat ekonomskih znanosti, zastupnik Donjeg doma Ruskog parlamenta, član Odbora za proračun i poreze Državne dume, aktivni državni savjetnik Ruske federacije. Ovo nije naš prvi razgovor. Snimili smo s vama jako puno videa, prije otprilike 10, 8, 7 godina. I zašto sam danas došao k vama, evo, u 2025. godini? Da, danas je lipanj 2025. godine. Zato što se većina vaših prognoza i predviđanja pokazala točnima. Ne sve, ne svih 100%, ali ipak uspoređivao sam vas s mnogim drugim političarima, nekim analitičarima, brbljavcima na YouTube-u tamo, pa s različitima ja sam vas sa svima uspoređivao i ispostavilo se da je postotak vaših prognoza koje ste tada davali u prošlosti, da, jako visok. Nadmašujete sve. Imate jako puno pogodaka u ono što se sada događa. Odnosno, ono što ste predvidjeli, ostvarilo se pa potpuno ili djelomično, zar ne? Ili se ostvarilo, ali u nešto drugačijem obliku. No, ipak, to se dogodilo. I naravno, zanima me, zašto vi imate takvu predviđajuću sposobnost? Pa, očito nisi vidovnjak, zar ne? Ne nekakav astrolog, ništa. To jest, polazite od određenih razmatranja. Koja je tvoja tajna? Polazimo od znanosti. Znanost vam uvijek daje odgovor jer je znanost kruta formula. Tamo 2 + 2 je 4, ono što predviđamo uopće nije komplicirano. Svaka osoba koja savlada metodologiju, a mi se u ovom slučaju oslanjamo na metodologiju znanosti o konkurenciji među nacijama, na principe povijesnog formiranja čovječanstva, na to kako čovjek živi na planeti Zemlji, kakvi su odnosi među ljudima, državama, nacijama, i zato su motivi u ovom algoritmu ponašanja kod svih isti. Metode postizanja ciljeva su različite. Zato to znaju oni koji se u to razumiju. Najbliži tome su povjesničari i pravnici. Oni će vam također unaprijed dati sve prognoze. Nema ništa komplicirano ako ste uronjeni u ovu, recimo, znanost, u ovu matematiku. Nije svatko sposoban popraviti slavine. Ali postoje vodoinstalatori koji to znaju raditi. Nije to zato što su genijalci, već zato što to jednostavno rade i proučili su problem. Isto je i ovdje. To jest, razumijemo kako funkcionira odnos među narodima, razumijemo kroz što prolazi i kakav će biti rezultat tog odnosa. Na čemu ovo temeljiš? Natjecanje nacija. Što je ovo? Napravimo to ovako. Teorija konkurencije nacija. Da. Ljudi na planetu Zemlji žive u zajednicama koje se nazivaju plemena, kasnije nazvane države, sada se to zove nacije, pa države, nacije. Evo, životinja žive u nekakvim krdima, u čoporima, nekakvim jatima. Ovo je njihov oblik života. I ta udruženja pa međusobno se natječu. Ovo je natjecanje u životnom okruženju, da, natjecanje u prirodi. Ovdje osoba živi kroz konkurenciju u državama, narodima i plemenima prije ovoga. Pa, to jest, država, ako je usporedimo sa životinjskim svijetom, to je neka vrsta roja, zar ne? Da. Roj pčela. Ili je to čopor vukova? Smatrajte to mravinjakom. Mravinjak. Ovdje. Dobro ime. Evo, on živi u ovom, grubo rečeno, vrlo grubo, mravinjaku i natječe se s drugim mravinjacima. I kao rezultat evolucije danas je ostalo 193 takva mravinjaka. Da, to jest prebrojali ste sve države? Da, koji su registrirani kod UN-a. Da, u redu. I ovo je konkurencija među narodima? Ovo je natjecanje nacija. I stoga je cijeli život čovječanstva neprestani rat, kao vrhunac ovog natjecanja. Dakle, uzmite bilo koji udžbenik povijesti i pogledajte na kraju, obično se u udžbeniku povijesti nalazi kratak opis povijesnih događaja. I eto vam jedan popis ratova. Rat, prevrat, svrgavanje, rat, revolucija. To je koncentrirani izraz natjecanja među narodima u obliku najvišeg oblika konkurentske borbe, u obliku ratova. Svi ratovi su samo zbog teritorija. Odnosno, ratovi koji nisu zbog teritorija su prijelazni, oni obično nisu tako opsežni. Svaki veliki rat je rezultat promjene granica ili pak nepromjene, ali tada dolazi do odustajanja od nekog teritorija. Dakle, to je ta borba, baš kao što se može vidjeti i kod životinja, za područje obitavanja ili recimo za kontrolnu točku gdje neko, na primjer, cijelo krdo kontrolira taj teritorij. Dakle, nacije međusobno intenzivno konkuriraju, odnosno natječu se. I za... A proizvod teritorija je konkurencija teritorija. Za preživljavanje. Pa u osnovi je to preživljavanje, kao kod životinja naravno. Gle, to je apsolutno isto. Za preživljavanje. To jest, tko će preživjeti, tko će tako reći, koga apsorbirati i podjarmiti. Preživjet će, ali budući da je nacija poput mravinjaka o kojima smo raspravljali, onda su, sukladno tome, ovo pravila funkcioniranja. Ljudi su u osnovi isti svugdje, bilo ovdje, u Engleskoj ili u Francuskoj. Ali njihova zajednica je zapravo ta
ta karika natjecanja, to je zajednica. I sukladno tome, teritorijalno širenje omogućuje ovoj zajednici da se promijeni, apsorbirajući druge ljude ako su spremni igrati po pravilima ove zajednice. A u drugoj ili trećoj generaciji već će zaboraviti da su progutani. To jest, borba za opstanak nacionalnih zajednica jest natjecanje nacija. Da, sav teritorij na planetu Zemlji je podijeljen. Sukladno tome, ako želiš postati veći, moraš to nekome oduzeti. Zašto ne možemo surađivati? Zato što su motivi ljudskog bića kao i svakog živog bića konkurentsko širenje. Da, vjerojatno možda bi vuk mogao surađivati s ovcom, teoretski čuvati ovce i hraniti se mlijekom. Ali u prirodi nije tako. To je život. Recimo to ovako, Bog ili nešto je organiziralo život upravo takvim kakav jest. Ljudsko živo biće je dio žive prirode sa svojim pristupima i principima, baš kao i u prirodi. Mozak je kao instrument koji razlikuje živo biće čovjeka od živog bića. Recimo tigra, vuka, medvjeda ili koga god još imaš. Ali i oni imaju mozak. Različiti stupnjevi učinkovitosti. Da, postoje kandže, zubi, uši, a tu je i snažan mozak. Pa cilj se u principu ne mijenja, zar ne? To jest da ono za što žive sva živa bića, za što živi i čovjek, na ovo obraćam pažnju. Razumijete li? To je svrha svih živih bića da osoba razvije kulturnu komponentu. Da, značajno je naravno 1000 puta veće od živih bića, da, ali u principu to ne mijenja značenje, da. Ovo je dodatak bazi. Da. To jest, samo po sebi ne mijenja cilj. To se posebno odnosi na konkurentsku borbu nacija. Za pojedinca unutar nacije mogu postojati privilegirani položaj. On može biti pjesnik, pisac, svi ga vole, ali to jača kulturnu komponentu, a kulturna komponenta podiže status nacije. A podizanje statusa nacije povoljno utječe na konkurentsku borbu upravo te nacije. Stoga nacije u principu vole svoje, da tako kažem, kulturne ličnosti, jer u geopolitičkom povijesnom smislu izvanredna kulturna ličnost bolje od vojnika postiže cilj nacionalne dominacije. Pa, recimo samo da krenu svojim putem, vojnik ima svoj zadatak, kulturna ličnost ima svoj. Da, različite sfere. Ali za državu je u biti ovo jedinstveni prostor za jačanje njenog utjecaja. Svaka velika država, a posebno carstvo, kao sljedeća faza državnosti, želi se širiti. Ovo je osnovni princip. Širiti se. Kada zauzmete svoje mjesto gdje možete dosegnuti fizičke granice tamo, na primjer u ovoj regiji, u Euroaziji, sigurno ćete se popeti na drugi kontinent. Ovo je princip. I, usput rečeno, Sovjetski savez je imao isti princip. Zašto se uopće trudio? Stvorio je revolucije diljem svijeta. U Afganistanu. Po istom principu. Ne samo u Afganistanu, već i, u Latinskoj Americi i posvuda i u Africi. Jer to je princip. To je princip konkurentske borbe čovjeka i nacije, širiti se dok te drugi ne zaustave. Odnosno, širit ćeš se dok te ne zaustavi netko drugi tko se također širi. I taj trenutak sudara ambicija su nove granice koje se pojavljuju kao rezultat eskalacije u obliku svjetskog rata. Tamo komuniciramo, sada možemo puno komunicirati sa strancima, što prije nije bio slučaj, pa svi normalni ljudi, uglavnom normalni Nijemci, normalni Nizozemci, normalni Amerikanci, s njima normalno komunicirate. Ne želite nikakvo zlo. Ni ja im ne želim nikakvo zlo, da. Ali upravo s državom kao sustavom dolaze u sukob, imaju neku vrstu konkurentske borbe. Margine nisu prijatelji jedni s drugima. Da, ali što bismo onda trebali učiniti ako mi ljudi normalno komuniciramo jedni s drugima i nemamo pritužbi jedni na druge? Ali država to čini, a mi pripadamo različitim državama. Što učiniti? Živjeti? U ovom životu živi po pravilima ovog života. Ako konkretno ne želite da vaša generacija ima problema, to znači da su mehanizmi razvijeni u ljudskom društvu. Evo, na primjer, banditi. I oni imaju svoja pravila odnosa, zar ne? Da, tamo se međusobno tuku i ubijaju, ali imaju određena pravila. I ta pravila, na primjer, kažu, rituali tih pravila su razvijeni u njima. Ovo mi zovemo profesionalcem, zar ne? To jest, prije prava postojali su rituali, koji su kasnije ponovno rođeni u pravo u obliku specifičnih znanosti i dokumenata. Ja sam odvjetnik u obliku pravnih dokumenata i tako dalje. To jest, banditi, oni se međusobno bore, ali to ne znači da pucaju jedni na druge svaki dan. To znači da dolaze do dogovora. Pucali su jedni u druge, sjeli, prebrojali gubitke, prebrojali što jedan može učiniti, što drugi može učiniti banda i dogovorili se. Ti pljačkaš s ove strane ulice, skupljaš danak, s ove strane ja pljačkam, skupljam danak, skupljam stezgi i to je sve. Rat je završen. Tada su se gomilale kontradikcije. Jedan od njih je odlučio da je već cool. On tamo nema 500 razbojnika, nego već 1000. I opet... Ili druga riječ. Da, ili nekom drugom riječju.
Još jedan rat o kojem je opet postignut dogovor. U principu tako funkcionira mehanizam čovječanstva, samo što se zove zakon, to jest svjetski rat, slažem se. Ako govorimo o pravu, o konkurenciji nacija, o njegovom obliku organizacije u obliku zakona, dobivate odgovore o tome što sada učiniti. Ne samo što je Rimsko carstvo učinilo prije 2000 godina, već i što treba učiniti sada. Da, Razumijete? Jer samo jedan sustav. sve je to isto. Kako se ispostavilo, sve je zapravo isto. I u prirodi, i među ljudima, i među banditima, i među državama. Sve je isto, svi imaju isti princip i svi postupaju na isti način. Zato, ako znate te principe, možete izgraditi strategiju na temelju tih principa i postići rezultat.